Martina na 90,3 MHz i naravno dragim natjecateljima večeras, dobra večer. Dobra večer i dobro ja Hrebinec, pod naslovom Prvi glas Prigorja 99. godine. Bilo je izrazito teško među mnoštvom kandidata u polufinalnim večerima prošloga tjedna izabrati 16 finalista, stvarno teško. Eto, i publika se odlučila svojim glasovima za večerašnje finaliste natjecatelje koji će uskoro jedan po jedan stići ovdje na pozornicu i predstaviti vam svoje glasovne mogućnosti. Lijepo si to rekao. Hvala Mirela. Mogli ste primijetiti kako ove godine nema glasovanja stručnog suda od publika, to jest svi vi nazočni ovdje u dvorani DVD-a Hrebinec. Stoga, kako bi glasovanje bilo što vjerodostojnije, pozivamo sve one koji još sjede kod svojih kuća, dakle to je poruka onima koji slušaju Radio Martin ovoga trenutka na 90,3 MHz, neka to ne čine, već neka nam se pridruže i dođu u DVD Hrebinec. Evo kad smo već kod glasovanja, da objasnimo princip tog istog glasovanja. Ulaznice koje ste kupili, poštovana publiko, imaju na sebi kupone. Na tim kuponima vi ćete upisati tri broja. Ne ista, nego različita tri broja pjevača koji su vam se najviše svidjeli. Nakon toga će biti birana komisija, također iz publike, koja će sve te glasove prebrojiti i izabrati tri najbolje. Tako, jedino kuponi na taj način ispunjeni smatrat će se važećima, oni koji neće na taj način biti ispunjeni, naravno smatrat će se nevažećima, vrlo jednostavno. Na početku još nekoliko riječi i onima koji su organizirali, odnosno omogućili ovaj prvi glas Prigorja. Tako je, dakle glavni i odgovorni organizator ove večeri je DVD Hrebinec. Bravo, bravo. Neka slušatelji Radio Martina čuju da je atmosfera dobra ovdje u DVD-u i neka nam se pridruže. I na kraju uvoda treba reći da ovaj prekrasni crkutavi glasić kojeg vi dobro poznajete sa Radio Valova, Radio Martina, pripada Mireli Belušić. Poštovanje. A naravno lijevo od mene, odnosno desno od vas kad pogledate na pozornicu, dobro znani Goran Medanović. Pod brojem 1 večeras. Dakle, prva pjesma koju ćemo večeras i po nekoliko puta čuti je pjesma Moram, a prva će večeras pjevati Mirjana Beštar. Neko je rekla što to ona mora, treba napomenuti da su pjevači ušli u finalnu večer kroz dvije izlučne večeri, i to večer zabavne i večer narodne glazbe. Tako će se i stil ove večeri mijenjati kod pjevača, pa poslije ove zabavne melodije dolazi nam jedna narodna pjesma pod nazivom Ružmarine, moj zeleni, koju pjeva Kristina Šehulić. Ružmarine, moj zeleni,
Čengulić pjevala je pod brojem 2. A evo nas se sad kod broja 3, vraćamo se sada zavrnom glazbenom nebu i to s pjesmu Ispuni mi zadnju želju. Pjeva nam Natalija Kovač. Značajan propust. Nismo spomenuli ove prekrasne dečke koji su si toliko truda dali da skinu se ove pjesme i da otprate naše pjevače. To je grupa Melody. Na radost ženskog dijela publike, oni sami za sebe kažu da su iz cijelog sjeverno-zapadnog dijela Hrvatske, jel tako, dečki? A sad idemo do sljedeće takmičarice. Boje Posavine brani Kristina Belonjek koja kaže nisi ti vrijedan mojih suza. Večeras nije on, ali on uistinu voli nositi bijelu boju. Čim to kažem, onda znate da ćemo vrlo uskoro čuti pjesmu Nosi mi se bijela boja. Pjeva nam Tihomir Tačković. Ko će moje pjesme pjevati kad u njima živiš samo ti i za druge mjesta ima što se raduju. Nosi mi se bijela boja, te je boje radost moja. Tvoje lice, duša, tijelo, sve je bijelo. Nosi mi se bijela boja, pod brojem 5 i njegove
ove bijele boje dolazi nešto sasvim zeleno, zeleno kao jablan. Pozdravimo Željku Horvatić i njeznu pjesmu Moj jablane. Večeras slušat ćemo pismu Mora. Ovaj puta pjevača nam je uistinu mlada, temperamentna Marija Šišgora. Marija ima tek 11 godina, zamislite kako će ona te kasnije pjevati. A drugi muškarac koji su, a muškarci su nam rijetki večeras, imamo ih tek nekoliko, ima dvojbu između dvije žene, nije mu dosta jedna, pa pjesmu pod imenom Dvije žene pjeva nam Ivan Vodopjevec. Dam za plavo parao, lica crno.
pod brojem 8. Dobro, pamtite brojeve svih izvođača kako biste znali na kraju, kao što smo na početku rekli, što vjerodostojnije glasovati za tri favorita. Idemo dalje. Znamo da živimo u stresnom, brzom vremenu, pa kako život učiniti slađim ako ne pjesmom? Ovaj puta kroz pjesmu Da je slađe zaspati, to će nam pokazati Katarina Vincetić. O, da si barem tu pred mojim vratima, pa da mi pozvoniš u ranim satima, e da smo ostali mi skupa, gdje bi nam dušo bio kraj, i ptice letjele bi na moj zagrljaj. O, da si mi u sobi tada zahla, što ide pjevanje. A pod brojem 10 dolazi nam jedan mladi pjevač za koje kažu da svugdje osvaja srca, pa čak i starih djevojaka. On se zove Goran Lukšić i pjeva pjesmu Pusti selo, neka priča. Jedna mlada, tko zna, buduća velika zvijezda hrvatske glazbene scene, ako ne i šire. Po izboru njene pjesme pretpostavljamo kako voli grupu Joy. Pjevat će nam pjesmu Ljubila sam kao mala, velika djevojčica Andreja Komljenović. Yeah.
naša vrlo mlada Andreja, a eto već je dobila prvo cvijeće za svoj nastup, vjerojatno od potencijalnog ženika kasnijeg, jeli? A djevojke na Posavini vrlo rado pjevaju o vodi, o Savi, pa tako i naša Marina Puć kaže: mila majko, šalji me na vodu. Simpatični Kristijan, nadam se da slušalci Radio Matina čuju ove aplauze, ove urlike. A moramo reći da je Kristijan dobio najveći broj glasova u polufinalu. A iza Kristijana pod brojem 14 dolazi nam Andreja Vinčić, koja kaže to. Ako želiš, uzmi moje dio.
posljednik natjecatelja, čiji nastup zaista odiše šarmom. Dolazi nam Miro Vrabec i pjeva Noćas se rastaju prijatelji. Tamo, ja imam tu samo imena. Eto, Mirela, to je dokaz da je festival iz godine u godinu i sve napredniji. Natalija Kovač prošle godine je bila prva od publike, eto, ove godine je četvrta, ali to je samo dokaz kvalitete festivala. I što smo rekli, koliko je to glasova bilo za četvrtoplasiranog? 56. Natalija će dobiti priznanje, jedan krasan buket cvijeća, stoga ju molimo, nek nam dođe do pozornice. Molimo našu Nataliju Kovač da dođe i primi nagradu. Buket joj poklanja cvjećarnica Lanisa, uručuje nagradu organizator DVD Hrebinec Goran Nađ. Hvala lijepa i puno uspjeha i sljedeće godine. Ja se nadam da se vidimo i 2000. I ja se nadam. Hvala ti lijepa i pjeva i dalje, naravno usavršava se. Može jedan jači aplauz za četvrto mjesto. Nagrada je za treće mjesto 500 kuna u kešu koje dodjeljuje DVD Hrebinec. Večera za 4 osobe u pivnici Tomislav, plus buket cvijeća i naravno plus priznanje za sudjelovanje na drugom, prvom glasu Prigorja ovdje u DVD-u Hrebinec. A treće mjesto osvojio je natjecatelj ili natjecateljica, ne znam, pod rednim brojem 9 sa 57 glasova. Sa 57 glasova. A pod brojem 9 pjevala je Katarina Vincetić, da je slađe zaspati. I to s pjesmu da je slađe zaspati. Čestitke prije svega. Katalina, nadam se da će dobro doći 500 kuna, a tu je i vlasnik pivnice Tomislav, naš Slavik, poznati je to. I mislim da će biti ukusne ove četiri večere, uopće ne sumnjam u to. I naravno, još ćemo jednom čuti pjesmu da je slađe zaspati. Čim ovaj keš, plakete, cvijeće i poklon bon u vrijednosti četiri večere u pivnici Tomislav dođu u njene ruke. Ili
drugoplasirane, ali ako ste pozorno pratili, znate ili riječ o ženi ili muškarcu, jel da? Dakle, dajte dođete žirito bliže. Čujmo, na drugom mjestu je natjecatelj pod kojim brojem? Pod rednim brojem 16 sa osvojenih 61 glas. Pod rednim brojem 16 večeras je nastupio Miro Vrabec. Još jednom ćemo čuti pjesmu Noćas se rastaju prijatelji, a Miro će dobiti vrijednu nagradu za ovo osvojeno drugo mjesto. Miro, kako ćeš potrošiti ovih 1000 kuna, reci nam? Da pokrijem troškove, benzin, tako. Tak to. Ovaj sokovnik će sigurno dobro doći, ti piješ sokove, vidi? Da, od hmelja. Ja se nadam, Miro, da se vidimo sljedeće godine. Miro, jel bi ti nešto poručio, eto, kratko samo, za sljedeću godinu, jel se vidimo, ne vidimo? Mogu vam reći da je ovo lijepa priredba i da je bila dobra konkurencija i da je bilo realno glasovanje. Hvala. Miro, ti imaš također pravo da se prevezeš ovom prekrasnom automobilu. Da, ne znamo to zaboraviti. Vlasnika Nena Dašmoljevića. Nenad, jesi ovdje negdje? Da, kod čovjeka koji je večeras dobio najviše vaših glasova. A nastupio je pod brojem? Najviše glasova, 87, dobio je natjecatelj pod sretnim brojem 13. Slušat ćemo Jurek i Barek, a Kristijan će dobiti vrijednu nagradu, 1500 kuna u kešu. Mislim da... Idemo ruke gore! Jurek drmaco stoji i na nebo zvezdice broji. U kešu. Ovdje će ti čestitati predstavnik Posavke. S ovim mladim gazdom iz Posavke se budeš za ostalo dogovorio. Kad budeš gradu, povedi nekakve cure pa se dogovorite. Ono. Ja vidim da je Kristijan inače i divna osoba, s obzirom da ima toliko prijatelja, to je zaista jako pohvalno, jako lijepo. Ja mislim da sutra budu svi iz Brckovljana na plotu kad budu Kristijan prešao onako važno. Jel? Svi ga budu čekali. Kopu ranka je veli Kristijan, jel tak? Kristijan, reci nam kak se tebi ovo sad cijela priroda dopala, jel se vidimo druge godine? Ovo je bilo mrak mrakova. I vidimo se. Ah ne, ove onda druge godine, ne? Ja bi sad ove muzikaše, pošto sam pobjedio, ne. Jel bi vi znali onu Mene majka za zidara daje? Zidara daje! Oh, yeah.
Bogu iz Brckovljana. Bumo se zadušili od ovog.